Odluka predsjednika Ukrajine Volodomira Zelenskog da podnese zahtjev za ubrzano pristupanje Ukrajine NATO-u bila je neočekivana za administraciju američkog predsjednika Josepha Bidena, prenosi list Politico pozivajući se na izvore. Objava Ukrajine da želi po ubrzanom postupku da stupi u NATO iznenadila je Bidenovu administraciju, navode izvori. Prema njihovim rečima, u Vašingtonu već dugo postoje različiti stavovi o članstvu Ukrajine u Severnoatlantskoj alijansi, pored ostalog i zbog neophodnosti da američki vojnici učestvuju u zaštiti bilo koje članice NATO-a koja je napadnuta. Ukrajina je tražila takvim garancijama bezbednosti, dok su mnogi u Sjedinjenim državama bili zabrinuti zbog mogućnosti rata sa Rusijom, navodi list. Zelenski je u petak izjavio da je Kijev kao odgovor na ujedinjenje Donjetske i Luganske narodne republike, Hersonske i Zaporoške oblasti s Rusijom podneo zahtjev za ubrzani prijem u NATO. Politico navodi da je niz pristalica bivšeg predsjednika Sjedinjenih država Donalda Trumpa ranije pokušao da ubedi Ukrajinu da odustane od želje da se priključi NATO-u. Mnogi američki političari i predstavnici Bele kuće su reagovali na objavu Zelenskog. Pomoćnik predsjednika Sjedinjenih država za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan je izjavio da sada nije vrijeme za prijem Ukrajine u NATO, dok je predsjednica predsjedavajućeg doma Kongresa Sjedinjenih država Nancy Pelosi izbjegla odgovor na pitanje da li Sjedinjene države podržavaju članstvo Ukrajine u Severnoatlantskoj alijansi.